U večerašnjem dnevniku donosimo. U organizaciji Hrvatske akademske istraživačke mreže Karneta te u suradnji s Učiteljskim i Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Rijeci danas je započelo treće po redu događanje suvremene tehnologije u obrazovanju, koje će 21. i 22. travnja biti održano na Učiteljskom i Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Pomorski fakultet u Rijeci u sklopu ovogodišnjeg festivala znanosti te dana otvorenih vrata organizirao je danas obilazak nova tri laboratorija, navigacijskog, brodostrojarskog i elektrotehničkog. Djelatnici prometne policije Policijske uprave Primorsko-goranske tijekom današnjeg dana provode 24-satnu akciju nadzora brzine kretanja vozila na području cijele županije, a ista se akcija odvija i u cijeloj Europskoj uniji. Naša je ekipa svjedočila nadzoru brzine u Istarskoj ulici na Biviju. I do kraja dana zadržat će se pretežno vedro. Temperature zraka uvečer do 18, tijekom noći do 13 stupnjeva. I u petak će se na Kvarneru zadržati pretežno vedro vrijeme. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 12 do najviših dnevnih 19 stupnjeva. Uvečer do 16, a noć sa 13 stupnjeva. Pukat će slab do umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar. U organizaciji Hrvatske akademske istraživačke mreže Karneta te u suradnji s Učiteljskim i Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Rijeci danas je započelo treće po redu događanje suvremene tehnologije u obrazovanju, koje će 21. i 22. travnja biti održano na Učiteljskom i Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Skup, odnosno događanja koja traju dva dana na našem kampusu, a domaćini su Filozofski i Učiteljski fakultet, zapravo se odnosi na suvremene obrazovne tehnologije. Znači, na Učiteljskom i Filozofskom fakultetu promoviraju se kroz radionice, kroz predavanja, uporaba suvremenih tehnologija u nastavi. Što znači da mi koji obrazujemo buduće nastavnike želimo i kroz ovaj oblik djelatnosti potaknuti naše sadašnje studente i naučiti ih kako će u budućnosti rabiti te tehnologije, jer naravno već se davno napuštani oblici pukog prenošenja verbalnim putem znanja. Mladi su informatički orijentirani, poznaju tehnologije, znači i budući nastavnici moraju znati kako uporabiti tehnologije u svojim budućim strukama, u svojim budućim profesorskim iskustvima. Suradnja Karneta i Sveučilišta u Rijeci pokazala se dobitnom kombinacijom. Organizacija samog događaja na najvišoj razini te je pobudila veliki interes. Suvremene tehnologije u obrazovanju su, znači, Karnetov skup koji organiziramo već treći put. Uvijek ga organiziramo, znači, u sveučilišnim gradovima, u sveučilištima, gdje želimo, znači, studentima koji studiraju, evo, danas ipak tu u Rijeci, pomoći da nauče primjenjivati tehnologiju u obrazovanju i jednog dana kad budu radili u školama da mogu pomoći našoj djeci da uče na bolji, suvremeniji način. Prigodom svečanog otvorenja uvodno je predavanje održao rektor Sveučilišta u Rijeci profesor dr. Pero Lučin. Ja sam nastojao pogoditi ono što bi trebala biti poruka ovog mog predavanja, a opet dati tu poruku sa pozicije onog što jesam, a to je s pozicije rektora Sveučilišta u Rijeci, dakle nekog ko pokušava preoblikovati sustav koji se dosta teško preoblikuje, a s druge strane kao profesor fiziologije, odnosno i imunologije, dakle neko ko razumije funkcioniranje ljudskog tijela donekle, a u ovom slučaju ljudskog mozga. Rektor Lučin na početku svog predavanja nešto je posebno naglasio. Trebamo imati na umu da živimo u eksponencijalnom vremenu. Ja mislim da to baš i dobro ne razumijemo, da se učenje mijenja pod utjecajem tehnologije, da se ljudski mozak prilagođava, da je ta prilagodba ništa drugo nego evolucija i borba za opstanak i da naše društvo se bitno mijenja, industrijska civilizacija nestaje i stvara se neko novo društvo, ja je zovem civilizacija temeljena na znanju, možda i drukčije se može zvati, a naš obrazovni sustav, naš posao, sve ono što radimo je u stvari prilagođeno za potrebe industrijske civilizacije, a mi smo obrazovani za industrijsko društvo. I moramo izgraditi i prilagoditi se ovom drugom društvu, odnosno pripremiti naše ljude. Mnoge teme izravno utječu na naš život, ima ih i lijepih, ali i ružnih. Nemojmo se izgubiti u ovome, ima puno lijepih tema koje nosi i nanotehnologija, biotehnologija, astrofizika, naravno
i društveni procesi u svijetu, nemojmo izgubiti fokus sa onog bitnog, a to je da se naši mozgovi trebaju prilagođavati na svijet u kojem živimo. Pomorski fakultet u Rijeci u sklopu ovogodišnjeg festivala znanosti te dana otvorenih vrata fakulteta organizirao je danas obilazak nova tri laboratorija, navigacijskog, brodostrojarskog i elektrotehničkog. Čast nam je i zadovoljstvo evo da danas otvaramo jedan niz simulatora i laboratorija koje značajno doprinose ugledu i kvaliteti ovog fakulteta, ali naravno i sustavu obrazovanja i izobrazbe. Dekan Kos pojasnio nam je o kakvom je zapravo projektu riječ i kolike je važnosti za sam fakultet. To je jedan projekt od preko 5 milijuna kuna. Imamo recimo edukacijski, visokonaponski kabinet, odnosno laboratorij, jedini u ovom dijelu Europe, to je high voltage 6600 kV. Zatim tu bih spomenuo i jedan poseban laboratorij rashladne tehnike, to je u kojem su tri najznačajnija proizvođača svijeta, to je Daikin, Thermo King i treći proizvođač koji svakako dominiraju svijetom. Spomenuo je dekan Pomorskog fakulteta u Rijeci još jedan važan detalj kada je riječ o novim laboratorijima na fakultetu. Tu bih spomenuo još jednu stvar, to je navigacijski simulator najzadnje generacije Transas Navi Trainer Professional 5000, a svakako i simulator za dinamičko pozicioniranje. Mislim da se ovim dižemo za još jednu značajnu prečku na svjetskom pomorskom tržištu. No što će današnji događaj značiti za same studente Riječkog pomorskog fakulteta? Pa znači će da u ovom trenutku se obrazuju na najmodernijoj i najsofisticiranijoj opremi koja postoji na svijetu. Djelatnici prometne policije Policijske uprave Primorsko-goranske tijekom današnjeg dana provode 24-satnu akciju nadzora brzine kretanja vozila na području cijele županije, a ista se akcija odvija i u cijeloj Europskoj uniji. Naša je ekipa svjedočila nadzoru brzine u Istarskoj ulici na Biviju. Iskoristili smo ovu priliku za prezentaciju novog uređaja GACO koji koristimo u nadzoru brzine. Radi se uređaj novije generacije koji ima digitalni zapis i vrlo točnu mogućnost mjerenja brzine. Pozvali smo i građane, evo nažalost nema ih baš previše, ali htjeli smo približiti aktivnosti policije na neki način našim građanima da vide što se radi i kako se radi. No kako se vozači na području Primorsko-goranske županije ponašaju u prometu? Poštuju li ograničenja brzine kretanja vozilima na prometnicama? Mi smo 2015. godinu završili sa gotovo 22.000 prekršaja brzine, što je veliko povećanje u odnosu na godinu prije za gotovo 36%. Samo u prva tri mjeseca ove godine 4.800 prekršaja, što je na neki način rezultat i fiksnih uređaja koji su postavljeni na području našeg grada. Pomažu li i koliko kamere prometne policije postavljene uz brojne prometnice na području županije? Primjetna je osjetna promjena ponašanja kod sudionika u prometu, poglavito naših domicilnih vozača koji već otprilike znaju gdje su uređaji, pa shodno tome i prilagođavaju brzinu. Ali definitivno mi smo imali i puno bolju statistiku glede stradalih u prošloj godini. Pojasnio je Skeleđić i da li je riječ o preventivnoj ili represivnoj akciji policije. S ovom akcijom smo se htjeli malo približiti građanima. Od njih smo tražili i dobili 40 lokacija na kojima će se mjeriti brzina tijekom naredna 24 sata. Ja im se zahvaljujem. Evo, kažem, htjeli smo pokazati što radimo, kako radimo i ono što je najvažnije, cilj nije što više kazni, nego upravo promjena ponašanja. Preventivna akcija na brojnim cestama naše županije, od Gorskoga Kotara preko Otoka do Crikvenice i brojnih gradskih ulica, trajat će sve do sutra ujutro, pa pripazite. Specifični smo jer nas je osnovala Istarska županija. Putem Glasa Istre distribuirani su predugovori i tko je želio i vjerovao, mogao je u skladu s uplaćenim iznosom postati suvlasnikom TV Nove. Prisjetio se Mikolić početaka televizije, zahvalivši ujedno pokojnoj Vesni Girardi Jurkić, koja je tada bila ministrica kulture, a koja je poduprla osnivanje TV Nove.
Dakle, 96. kada smo mi započinjali u Hrvatskoj, mi smo bili dakle druga televizija koja je legalno započela sa emitiranjem u skladu sa zakonom. U to vrijeme govorilo se da u Hrvatskoj može postojati samo jedna televizija. Evo, opstali smo 20 godina, dakle, može se. Ono što je bitno u svih 20 godina, to su dakle ljudi. Bilo gdje izvan Zagreba, teško je pronaći gotove, spremne ljude koji znaju ovaj posao raditi i mi smo u proteklih 20 godina educirali veći broj ljudi koji su dan danas u ovoj djelatnosti, neki od njih su, zahvaljujući tome što su kod nas bili i radili, danas razvili neke svoje druge karijere, ali vjerujem da smo svoj društveni udio, našu društvenu ulogu u ovome gradu ostvarili. Program Danas stvara 17 stalnih zaposlenika i 11 vanjskih suradnika, a od početka postojanja do danas najčešće svoje prve radne sate na TV Novoj ostvarilo je 136 ljudi. Od 17 stalno zaposlenih svih 20 godina na televiziju s direktora rade i poslovna tajnica Valnea Mihovilović, koordinatorica programa i glazbena urednica Đana Mikolić, urednica Vesna Petrović i Manuel Braus kao realizator. Dobar. Ono što je sigurno bila stepenica koja je podigla cijelu priču na višu razinu, to je 2010. kada smo dotadašnju koncesiju za razinu grada Pule povećali na razinu digitalne regije D5, dakle Istra, Primorsko-goranska županija, dole negdje do Zadra, gore do Delnica, dakle sa nekih 60.000 ljudi potencijalnih gledatelja na 500.000 ljudi. U početku se dodao je emitiralo 6 sati programa dnevno, a danas čak 16. Kad je riječ o programu, TV Nova proizvodi 30 emisija vlastite produkcije tjedno, odnosno 63% ukupnih sati programa, dok zakon obvezuje na 30%. Ono po čemu smo mi specifični je što sa relativno najmanjim brojem ljudi, a nas ovdje ima danas, dakle u proizvodnji programa 28, proizvodimo najveći udio vlastite produkcije u odnosu na naše kolege konkurenciju. Te emisije vlastite produkcije uvijek bilježe najveću gledanost i mi smo ponosni što je međunarodna agencija TV Bit sa sjedištem u Los Angelesu, koja objavljuje svakog dana jučerašnju gledanost, pokazuje dakle da smo mi u Istri svakoga dana najgledanija lokalna televizija. A najgledanije emisije su od subote do subote, glazbena emisija Klub TV Nove, potom Zabavna strana tjedna, snimka nedjeljne mise, te Vijesti i Zapadna strana. Ono čime se TV Nova među ostalim može pohvaliti jest i činjenica da je ona među prvim regionalnim TV postajama koje su opremljene hladnom rasvjetom i opremom u HD kvaliteti. Vratimo se sada subotnjoj proslavi u sklopu koje će se pripremati velika fritaja za koju će biti zadužen Budimir Žižović Žižo i Mirko Mocko iz Rock Cafea. Dijelit će se također sadnice cvijeća, ekološke torbe za špežu te baloni za one najmlađe. Osim toga, posjetitelji će imati priliku uputiti TV čestitku dragoj osobi, a valja istaknuti kako proslava ima i humanitarnu notu. Naime, TV Nova je kupila 100 majica za udrugu cerebralne paralize Istarske županije, koje su korisnici udruge zajedno sa osobama iz javnog života oslikale, a koje će se u subotu prodavati po cijeni od 50 kuna. Na taj način prikupljen novac udruga će upotrijebiti za svoje daljnje aktivnosti. Proslava počinje u 10 sati, a popratit će ju i glazbeni program za kojeg je zadužen In Vino Veritas. Neovisno bude li kiše, mi ćemo proslavu tamo održati u nekim prigodnim prostorima koji to omogućavaju i zato još jedanput pozivam sve da nam se pridruže. Pripremili smo jedan prigodni program, nešto prigodnih poklona i vjerujem da će svima ostati u sjećanju taj dan. Dodajmo kako su feštu svojim sponzorstvom podržali Agrokoka, Tržnica, Istra Sjeme, Kompari, Agropula, AGD, Brionka, Rock Cafe, Medjor i Teatar Naranča. Prije 2 godine započelo je uređenje žute škole u Puli za smještaj glazbene škole, organizaciju nastave strukovne i gimnazije u jednoj smjeni, kao i uređenje nove kotlovnice u vrijednosti od 1,5 milijuna kuna. Oko 1200 učenika gimnazije, strukovne i glazbene škole ove godine dobilo je i igralište, koje je preuređeno na svjetskoj razini, čija vrijednost iznosi oko 700.000 kuna, a financijsku pomoć pružala je Istarska županija.
Započeli smo u stvari sa temeljitom rekonstrukcijom, zamijenjena je kao što vidite vanjska ograda kompletno, postavljen je video nadzor, postavljena je LED rasvjeta, rekviziti su novi, svi osim golova, dakle koševi. Dobili smo u biti dva malonogometna igrališta, dva igrališta za rukomet, dva odbojkaška i dva košarkaška klasičnih dimenzija i naravno veći broj samih koševa. Tijekom slobodnog sata učenici ostavljaju mobitele po strani i traže lopte kako bi vrijeme proveli na igralištu, što nas jako veseli. Istaknula je ravnateljica i dodala kako je važno poticati mlade ljude da se obrazuju, ali i bave sportom. Nama što se tiče održavanja nastave ovo znači puno jer imamo tu jednu dvoranu, radimo od 14. 15. školske godine u jednoj smjeni, tako da maksimalno želimo iskoristiti sportske terene, a s obzirom na ovo što smo sad dobili, to je jedno vrlo kvalitetno igralište jer imamo i puno košarkaških igrališta, nadam se da ćemo i neka školska prvenstva i a vjerojatno i županijska ili tako dalje natjecanja ovdje moći organizirati s obzirom na te standarde sportskih terena koje ovdje imamo. Igralište će osim srednjoškolaca u popodnevnim i večernjim satima moći koristiti i ostali građani. Za vrijeme održavanja nastave, znači imamo nastavu negdje do 15.30, se koristi za znači, nastavu ne samo gimnazije, nego i strukovne škole i glazbene škole koja je u ovoj zgradi, a nakon toga se igralište otvara za građanstvo, tako da ga može tko god želi zapravo koristiti. I za kraj pozivaju se građani na sportsko ponašanje kako bi očuvali izgled novo uređenog igrališta. Smrad se prošlog ljeta najviše osjećao kod zgrade glavne pošte u sušnom razdoblju i za vrijeme visokih temperatura. Radi se o poznatom problemu kanala Pragrande, čiji ispust tu završava u moru i u kojem se miješaju oborinske i fekalne vode. Pored toga, problem kanala je vrlo slaba protočnost. Mjerenja su pokazala da voda od početka kanala do ispusta na rivi prolazi punih 17 sati. Primijenit će se dakle tri privremena rješenja koja će smanjiti neugodne mirise, a koja su danas nadležni iz grada i gradske tvrtke Pragrande prezentirali kod crpne stanice koja se nalazi u blizini glavne pošte, ali unutar zidina Uljanika. Prva mjera je ugradnja dviju zapornica. Jedna ovdje pred crpnom stanicom, a druga u kanalu Pragrande, pred 100 metara pred izlazu u more. Njihova osnovna funkcija je da jedna određena brana u kanalu preusmjere vodu koja iz kanala dolazi do ovog dijela u ovu crpnu stanicu i onda dalje na uređaj za pročišćavanje. Time ćemo ubrzati protok u ovom dijelu kod pošte u kanalu koji je najniži, koji je najpoloženiji i voda tu izuzetno sporo cirkulira, a to stvara određeno vrijeme dostatno da se stvore određeni kemijski spojevi koji kasnije izazivaju znači, širenje neugodnih mirisa, što su pokazala i uzrokovanja i mjerenja koja su vršena. Očekuje se da će gradnja zapornica krenuti za 20 dana. Druge dvije mjere su ugradnja filtera za pročišćavanje zraka i ubacivanje kemijskih sredstava u kanal Pragrande. Trajno rješenje ovog problema je odvajanje oborinske od fekalne kanalizacije u kanalu, što će se dogoditi tek sa realizacijom europskog projekta Pula Centar, koji će se kandidirati na europskim fondovima, dakle do 2018. godine. Sadašnje su procjene da je projekt težak oko 400 milijuna kuna, ali će taj iznos sigurno biti i veći, napominje Igor Stari. Evo nekoliko riječi o vremenu. Na Kvarneru danas posvuda prevladava pretežno vedro vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Malinskoj 17, Malom Lošinju, Rabu i Senju 19, Rijeci 20 stupnjeva Celzijusa, tlak zraka 1025,4 hektopaskala, vlažnost 26%, puše slab sjeverozapadni vjetar. I do kraja dana zadržat će se pretežno vedro, temperature zraka uvečer do 18, tijekom noći do 13 stupnjeva. I u petak će se na Kvarneru zadržati pretežno vedro, temperature zraka kretat će se od jutarnjih 12 do najviših dnevnih 19 stupnjeva, uvečer do 16, a noć sa 13 stupnjeva.
Puhaće slab do umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar. U subotu stiže novo izraženije na oblačenje sa kišom koja će padati od jutra pa tijekom cijeloga dana. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 13 do najviših 18 stupnjeva.